Dobra večer, gledate Dnevnik. Između ostalog, pogledajte. Dobre vijesti za stanovnike Zapadnohercegovačke županije. Ukinuta zabrana kretanja. Odluka odmah stupila na snagu. Epidemiološka situacija u BiH sve bolja. U protekla 24 sata zaraza potvrđena kod 100 osoba. Zdravstveni radnici prosvjedovali u Mostaru. Događaj obilježio napad na nedužnog prolaznika. Policija privela dvije osobe. U Mostaru će se i ove godine održati tradicionalni polumaraton. Iako je do natjecanja ostalo skoro dva mjeseca, prijave su već počele. Odlične vijesti za stanovnike Zapadnohercegovačke županije. Zbog dobre epidemiološke situacije ukinute su neke od mjera zabrana. Situacija je toliko dobra da bi se na sportska natjecanja uskoro mogli vratiti i navijači. Na 40. izvanrednoj sjednici Županijskog stožera civilne zaštite Zapadnohercegovačke županije ukinuto je ograničeno kretanje od 23 do 5 sati ujutro. Do kraja tjedna razmatrat će se i ostale mjere kao što je dopuštanje publike na sportskim događanjima. Znači sve će ovisno o prostoru, vodimo se time da bi na zatvorenom prostoru to otprilike bilo dva slobodna mjesta između dvoje gledatelja. Tako sve, a ovisno o broju registriranih sjedećih mjesta koji određeni stadion ili dvorana ima. U Zapadnohercegovačkoj županiji povoljna epidemiološka situacija. Danas je registrirano 5 novozaraženih slučajeva, a oporavilo se 14 pacijenata. U Bosni i Hercegovini danas je zaraza potvrđena kod 100 osoba. Testirano ih je 1167. Preminulo je 17 pacijenata. Podaci su entitetskih zavoda za javno zdravstvo. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 686 uzoraka, od kojih su 42 bila pozitivna. Novi slučajevi registrirani su u Tuzlanskoj, Srednjobosanskoj, Hercegovačko Neretvanskoj, Zapadnohercegovačkoj, Sarajevskoj i Herceg-Bosanskoj županiji. U Federaciji BiH preminulo je 10 osoba. 7 preminulih je iz Republike Srpske, gdje je danas zaraza potvrđena kod 56 osoba. U distriktu Brčko registrirane su 2 novozaražene osobe. U Mostaru je danas održana prosvjedna šetnja zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskoj županiji koji traže novi kolektivni ugovor. Zašto ga još nisu dobili, krive županijskog ministra zdravstva Gorana Opsenicu, ali i ministra financija Adnana Falađića. Današnji događaj obilježio je fizički napad dvojice prosvjednika na vozača jednog automobila. Zdravstveni djelatnici, nezadovoljni što nije došlo do potpisivanja kolektivnog ugovora, pored zgrade vlade postavili su šator u kojem će, kako kažu, ostati do ispunjenja svojih zahtjeva. Najavili su mogućnost i štrajka glađu. Predsjednik nezavisnog sindikata zaposlenika SKB Mostar Ivica Anić kazao je kako je ministar financija u vladi HNŽ-a Adnan Falađić osoba koja koči preraspodjelu novca. Prema neslužbenim, ali prvim informacijama koje smo dobili, odgovorna osoba jednako kao ministar Opsenca jest ministar Falađić koji drži ključni resor u vladi HNŽ-a, a to je resor financija. Smatramo ga jednako odgovornim i sramota da se i on do sad nije pojavio. Koliko je ta osoba jako bitna govori da je u svakom pregovaračkom timu i da je odmah glavna osoba iza ministra Opsence i nalazi u njihovom timu. Šatorsko naselje zdravstveni djelatnici podigli su na privatnoj zemlji te se zahvalili građanima koji su im ustupili parcelu. Mi ostajemo u šatoru, tu su vreće za spavanje, ostajemo noćiti, spavati na smjene. Svi odjeli, sve zdravstvene ustanove će se na smjenu mijenjati i nećemo otići odavde dok nas ne pozovu napokon na pregovor. Iz vlade HNŽ-a danas su ponovno pozvali predstavnike sindikata za pregovarački stol, ali upozorili na uredbu prema kojoj se prosvjedni skupovi ne mogu održavati ispred zgrade vlade jer su zato zakonom predviđene točno određene na lokacije, a to su Kantarevac i Sjeverni logor. Unatoč toj uredbi nitko nije pravio problem da se predstavnici spomenutog sindikata i ljudi koji su članovi tog sindikata okupe tu ispred zgrade vlade, ali to okupljanje i poruke koje su se danas čule sa ovog okupljanja neodoljivo podsjećaju na nešto što se nažalost
događalo u 2000, čini mi se, i 14. godini, kada su se dogodila paljenja određene imovine u našoj županiji i zgrada. Stoga, evo, pozivamo da se ovakva događanja zaustave, da se sva otvorena pitanja, kako je to inače uobičajeno, rješavaju isključivo i jedino za pregovaračkim stolom. Današnje prosvjede, nažalost, obilježio i nemili događaj. Naime, nekoliko prosvjednika je fizički napalo jednog vozača automobila. Napad na građane osudio je sindikat i vlada. Moram u ime vlade osuditi određena nasilnička ponašanja koja su se danas dogodila u okviru spomenutog prosvjeda. Naime, nitko u traženju svojih prava nema pravo ugroziti pravo drugih ljudi. Mi smo danas svjedočili, nažalost, da su nedužni građani grada Mostara bili čak i fizički napadnuti zato što su se u određenom trenutku našli na određenom mjestu. Stoga je vlada danas najoštrije osudila ovaj čin. Policija je brzo reagirala i uhitila dvojicu napadača zbog narušavanja javnog reda i mira. Bosni i Hercegovini potrebna je pomoć u rješavanju nesigurne migracijske situacije. Ovo je još jedan pokazatelj ukupne nefunkcionalnosti zemlje sljedećih mjeseci. To se mora riješiti i kroz izbornu reformu, kazao je u Briselu Gordan Grlić Radman, ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske. Inače, u Briselu se održava sastanak ministara i čelnika Europske unije, a jedna od tema je migrantska kriza u Bosni i Hercegovini. Posebni predstavnik glavne tajnice Vijeća Europe za migracije i izbjeglice, Drahoslav Štefanek, posjetio je danas Unsko-sansku županiju kako bi se upoznao sa situacijom vezanom za ilegalne migrante. Štefanek je obišao sve privremene prihvatne kampove u tom dijelu BiH. Tijekom dana pojavile su se informacije kako je razlog posjete bio pokušaj ponovnog otvaranja kampa Bira, koji su lokalne vlasti odlučile zatvoriti u rujnu prošle godine iz sigurnosnih razloga. Štefanek i njegovi domaćini to su demantirali. Na završetku prve faze prikupljanja pomoći porušenoj Banovini, biskup Mostarsko-Duvanski i trajni upravitelj Trebinsko-Mrkanske biskupije, monsignor Petar Palić, uputio je pismo zahvale svim svećenicima, redovnicima, redovnicama, vjernicama i svima koji su osobno posredstvom župe ili biskupijskog karitasa sudjelovali u akciji pomoći porušenoj Banovini. U ovoj akciji, čiji je dio kao medijski pokrovitelj i radio televizija Herceg Bosne, do sada je prikupljeno više od 515.000 konvertibilnih maraka. Biskupijski Caritas cjelokupni je iznos uplatio na račun Caritasa Sisačke biskupije. Podsjetimo, donatorski broj je još uvijek aktivan, tako da možete dati svoj doprinos ukoliko niste do sada. Cijena poziva je 2 konvertibilne marke. U cilju transparentnosti, popis donatora, pojedinačnih uplata i iznosi prikupljeni kolektom i prinosima sa župa objavljen je na web stranici Caritasa Mostarsko-Duvanjske biskupije. Kada se govori o cijenama stanova, obično radimo osvrt na veće gradove, no što ako želite živjeti u manjim sredinama, konkretno Čapljini i Širokom Brijegu koji gravitiraju u Mostaru. O prosječnim cijenama kvadrata i trenutačnoj gradnji u nekoliko idućih minuta. Ako je, na primjer, vaša odluka putovati na posao u Mostar, živjeti u Čapljini ili Širokom Brijegu, onda se izbor cijena u novogradnji kreće ispod 2000 maraka po kvadratu, što je u Mostaru teško naći. Čapljina u novom naselju Adabad dobiva privlačno i uređeno mjesto stanovanja. Gdje smo uradili, znači, prostorno-plansku dokumentaciju, tako da idemo sa planskim širenjem grada u pravcu juga. Radimo na način da bi dobili jednu urbanu cjelinu koju nastojimo povezati sa već postojećim urbanim tkivom grada. Cijene smo, znači, dobili od investitora i one se kreću negdje od 1400 do 1600 maraka za stambeni prostor po metru kvadratnom. Adabad je regulacijski plan dobila još 80. godina, a usvojen 2002. U zadnje 2 godine izgrađeno oko 150 stanova i 3000 kvadrata poslovnih prostora. Na lokaciji zanimljiva slika već useljenih obitelji i radova na budućim zgradama. Iza mene, znači, jedan stambeno-poslovni kompleks od nekih 90 stambenih jedinica.
1200 kvadrata poslovnog prostora i 46 podzemnih garaža. Mi kao investitori i izvođači, na našu sreću smo jako zadovoljni jer smo to skoro 100% sve prodali. Osim lokaliteta Dabad, mi imamo i u blizini željezničke stanice, imamo jednu zgradu završenu, manju zgradu, znači riječ je o manjim objektima, i dvije u planu i tu imamo nekih oko 60 stanova. No šta traže ti mladi bračni parovi ili stari? Pa različiti su ovoga zahtjevi. Neko traži tu manju kvadraturu, neko veću, ali ogroman parter sa zelenom površinom i tu se, kažem, možemo zbilje pohvaliti. I to je isto od strane kupaca koji su tu kupili, kad su to vidjeli prvi put, ono, rekli su wow. Široki Brijeg kao gospodarsko i administrativno središte županije ima i prosječno veću cijenu, ali tek nekoliko većih stambenih jedinica je u izgradnji. Njih je trenutno u izgradnji 52 i to na lokalitetu Zoričevina, a trenutno je u fazi ishođenja urbanističko-tehničke dokumentacije, odnosno lokacijskih i građevinskih dozvola, 104 stana. Tako da je to sve skupa prilično velik broj stanova za Široki Brijeg, za urbano područje, jer na tom urbanom području živi negdje oko 12.000 stanovnika, od ukupnog broja koji broji Široki Brijeg 30.000, to je negdje, znači, oko 40% stanovništva živi na ovom urbanom području. Stvarna cijena se kreće od 1600 do 2100 konvertibilnih maraka po četvornom metru, što svakako ovisi od niz faktora, znači od pozicije objekta, od sadržaja tog objekta, kvalitete gradnje, vrste materijala, arhitektonskog izgleda. Za sada ne postoji nešto slično naselju Dabad, no lokalitet Vrace iza gradskog kolodvora je u budućoj perspektivi stanogradnje. Istina, to područje je u vlasništvu, privatnom vlasništvu. Jako je bitno to riješiti imovinsko-pravne probleme, ne probleme, nego imovinsko-pravne odnose. Tu je područje gdje bi se mogao uraditi, znači, urbani centar grada Širokog Brijega, a uvijek se postavlja pitanje da li je dobro i koliko je potreban broj stanovnika na jednom određenom prostoru. Znači, nije to samo izgraditi više stambene zgrade, jako je bitno, to treba popraviti sa drugom komunalnom infrastrukturom, jer mi u Širokom Brijegu smo stvorili tri, pored ovog samog centra grada, još tri sekundarna centra, to je centar Pecara, centar Trna i centar Purigaja. Kako nam je rečeno u gradskim službama oba grada, trenutna ponuda stanova u zone koji će biti uskoro izgrađeni nije puno manja od potražnje. Pitanje urbanizma je uvijek delikatno iz više razloga, no jedno je sigurno, već sada se moraju tražiti održivi planovi budućeg širenja ovih sredina. Pandemija koronavirusa ostavlja posljedice na sve grane gospodarstva, no neke su ipak pogođenije od drugih. Među njima su autoprijevozničke kuće, osobito one koje se bave međunarodnim prijevozom putnika. Znatno smanjen broj putnika, otkazane brojne linije u međunarodnom prijevozu, odlazak radnika u potrazi za bolje plaćenim poslom, parkirani autobusi, gubici koji se mjere u milijunima maraka, problemi su koje je korona napravila autoprijevozničkim kućama u Bosni i Hercegovini. Napravila nam je velike gubitke, a posebno je utjecala na ljude koji rade samo van linijski prijevoz. Mi sa linijskim prijevozom smo i nešto radili, neki 20%, 30% možda posla. A ljudi koji rade van linijski prijevoz, oni nikako ne rade već od trećeg mjeseca i ne pale uopće, autobuse ne pokreću. Naša branša je najviše pogođena ovom pandemijom jer smo prisiljeni parkirati naša vozila, naše autobuse. Jednostavno ne možemo raditi zato što je u cijeloj Europi, cijelom svijetu lockdown, zabrana kretanja stanovništva, ljudi, a s tim mi nemamo šta onda ni voziti ni raditi. Pad prihoda nam je 85%, gubitke mjerimo u milijunima maraka. Tako da smo nabavili autobuse koji su novi, koji su starosti 6 mjeseci, sad su parkirani, skinute tablice, čekamo bolje dane. A šta će biti, kad će biti, to ne zna niko, što je najgore u svemu. Mi pravimo ogromne troškove, a imamo male prihode. U biti nemamo razloga za voziti, osim toga što eto, vozimo svako država radi svojih putnika, neke redove vožnje, polaske i to da bi udovoljili putnicima. A što se tiče isplativosti, mi smo na svakom polasku u minusu.
radimo minimalno jedne, dvije linije naše koje održajemo na gubitak samo da bi udovoljili putnicima, da imamo vezu sa Njemačkom, Holandijom, Amsterdamom. Evo, i tu nisu prihodi, ali evo, moramo, jednostavno ljudi će sutra krenuti raditi da imaju ovo koliko da ima, da ima. Problemi su ograničenje kretanja, evo sad za međunarodne linije i ovi testovi u svaku državu koju vozimo putnike, ljudi moraju imati testove, to sve utječe na broj putnika. Po riječima direktora tvrtke Čičko Komerci Tomislav Grada i predsjednika Udruženja prevoznika u međunarodnom i međuentitetskom prevozu putnika BiH Ivana Kovačevića, troškovi su veliki, a prihodi se smanjuju. Odobren im je poticaj od federalne vlade kojeg još nisu dobili. Pomoć od viših institucija očekuju i u ovoj godini koja je neizvjesna i upitna što će biti nakon epidemije. Općina Tomislav Grad je iskreno, sad pričamo o općini, znači je nama nešto pomogla sa uplatom minimalnih doprinosa za radnike za mjesec, dva mjeseca. Država nam je dala i s njom je potpisani su neki ugovori za pomoć. To nam je dobra pomoć, ali evo još nam nisu novci legli. Govore da će do kraja prvog mjeseca isplatiti to što je obećano. Ali to će biti neznatno za 150 autobusa koji su parkirani, to će biti, neće biti ni za registraciju. To je kap vode u moru kad se krene rad. A u Kiseljaku imamo problem, aplicirali smo za 22 radnika u Srednjebosansku županiju. Oni su nam rekli, nije sjedište firme u Kiseljaku, da apliciramo u Čitluk. Ovi iz Čitluka kažu, radnici su prijavljeni u Kiseljaku, aplicirajte tamo. Tako da, nismo dobili sredstva za 22 radnika ni iz županije Hercegovačko-neretvanske, ni iz Srednjebosanske. S pojavom cjepiva i većim brojem cijepljenih ljudi u Globturu očekuju i bolje dane za svoj posao. Da je to svjetlo na kraju tunela. Da bi moglo za Uskrs početi da se radi u četvrtom mjesecu sa nekim manjim kapacitetom, da bi se počelo raditi tamo nekad 7. i 8. mjesec, da se vrati možda 30% nekih prijevoza. Ali do iduće godine stanje će biti sigurno ovako. Kao predsjednik Udruženja prevoznika u međunarodnom i međuentitetskom prevozu putnika u našoj zemlji, Kovačević pozornost želi skrenuti na još jedan problem. Samo bih htio dodati, u ovom svoj epidemiji koja nas je pogodila, još ovaj tunel koji se radi prije Konjica, koji najavljuju rekonstrukciju, pogodit će još dosta prijevoznika i dosta ljudi mi se žali na to i traži da nešto naprave, da naprave oko tog tunela neku zaobilaznicu da mogu voziti iz Mostara prema Sarajevu. Za neke prijevoznike to će biti isto dosta veliki troškovi i najvjerojatnije da će obustaviti, ne znam kojom teorijom će moći obilaziti iz Mostara preko Tomislav Grada ili negdje, znači bit će im vožnja koju oni voze od 100 km, a sad će trebati voziti do 300 km autobusa. Sveučilišna klinička bolnica Mostar dobila je vrijednu donaciju testova za COVID-19 i zaštitnu opremu za zdravstvene radnike. Donacija je uručena u sklopu regionalnog SOS projekta koji financira Globalni fond za borbu protiv AIDS-a, tuberkuloze i malarije te udruga Partnerstvo za zdravlje. Donacija obuhvaća testove na COVID-19, zaštitna odjela, maske, rukavice, dezinficijense te bezkontaktne termometre. Sastavni je dio projekta potpore zdravstvenom sustavu u Bosni i Hercegovini u odgovoru na pandemiju COVID-19. Mene je pripala čast danas ugostiti drage ljude i prijatelje Sveučilišne kliničke bolnice Mostar koji su se ovdje okupili s nama kako bi nam uručili ovu vrijednu donaciju prije svega za COVID bolnicu u Mostaru, odnosno u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Oprema koju mi danas dobijamo je oprema koja je uvijek dobro došla, koja se troši u velikim količinama u našoj bolnici, s obzirom da mi imamo praktično više tisuća pacijenata vezanih oboljelih od COVID-a i samo na taj način možemo osigurati kvalitetnu zaštitu i pacijenata, ali i zdravstvenog osoblja, što je iznimno zahtjevan zadatak koji je evo, posljednjih praktično godinu dana pred svima nama. Osim Mostarske, ista je oprema donirana i bolnicama u Sarajevu i Bijeljini, ukupne vrijednosti 200.000 maraka. Nadam se da će ova oprema, testovi, zaštitni materijal koji smo donirali biti od koristi našim zdravstvenim ustanovama. Pored toga, u ime Partnerstva za zdravlje želim se zahvaliti svim ljekarima i zdravstvenom osoblju koje već evo, skoro godinu dana nama pruža pomoć i liječi oboljeli od COVID-a. Ukupna vrijednost je procijenjena na oko 200.000 maraka i donirana je dakle, u tri klinička centra u tri grada, u Sarajevu, u Mostaru i u Bijeljini.
Pored donacije materijala, također tokom mjeseca februara, mi ćemo pokrenuti rad telemedicinske platforme koja će opet olakšati komunikaciju između zdravstvenih profesionalaca širom naše zemlje te pomoći da još bolje odgovorimo na pandemiju COVID-a. Regionalni SOS projekt razvilo je partnerstvo za zdravlje uz potporu entitetskih ministarstava zdravstva te odjela za zdravstvo Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Građani Mostara danas su se na Španjolskom trgu imali prigodu upoznati i svojim potpisom dati potporu u borbi protiv izgradnje mini hidroelektrana na Bunskim kanalima. Današnjim događajem poručili su iz udruge Majski cvijet, žele iskazati nezadovoljstvo i poručiti kako neće odustati od borbe da Bunski kanali ostanu netaknuti. Višegodišnja borba ekološke udruge Majski cvijet protiv izgradnje mini hidroelektrana na Bunskim kanalima i dalje se nastavlja. S problemom izgradnje mini hidroelektrana Buna 1 i Buna 2 danas su upoznali građane Mostara. Mi smo upravo danas ovdje da iskažemo jedno nezadovoljstvo, da ukažemo jednostavno vladajućim da mi nećemo odustati. Mi ćemo se boriti do zadnjega. Jer je na tom području ističu prirodni fenomen Bunskih kanala kojeg stvaraju rijeke Neretva i Buna, a bogato je između ostalog i brojnim zaštićenim vrstama. To bi bio zločin u prirodi. Onaj dole krajolik uništiti koji je neprocjenjive vrijednosti, dat ga jednom pojedincu da upravlja s njim, to je apsurdno. Drugu stvar, biljni životinski svijet bi jednostavno ostalo bi bez određenih vrsta, pošto je dole ono područje, na onom području nađeno 21 ugrožena vrsta. To bi sve došlo u veliku opasnost i u nestanak. Budući da investitor ne odustaje od gradnje, iz ekološke udruge Majski cvijet tražit će da se preispita koncesija koju je, kako su kazali, vlada Hercegovačko-neretvanske županije izdala investitoru. Investitor treba da odradi novu studiju, mi ćemo apelirati isto javnu raspravu, mora da uradi, mi ćemo na to sve naše komentare dati, naše činjenice koje imamo i koje još uvijek prikupljamo. Insistirat ćemo, to jeste, i pokrenut ćemo pitanje i vladi da je preispita u koncesiju i da je poništi. Kada su u pitanju Bunski kanali, ja sam iz Ministarstva trgovine, turizma i zaštite okoliša naše županije dobio informaciju kako na razini federacije nije uspostavljen registar zaštićenih područja, takvog registra nema ni na razini naše županije. Ono što je činjenica, zakonom iz 1970. godine ili nekom uredbom iz 1970. godine, nemojte me držati za riječ, ovaj prostor je proglašen zaštićenim područjem. Budući da o tom pitanju nisu donošeni nikakvi drugi akti, na snazi je i dalje, dakle, spomenuta uredba iz 1970. godine da je prostor Bunskih kanala zaštićeno područje. Inače, Federalno ministarstvo okoliša i turizma ranije je investitoru odobrilo okolišnu dozvolu koju je poništio Županijski sud u Sarajevu, nakon čega je investitor ponovno pokrenuo zahtjev za dozvolu. Također, svoju podršku u borbi protiv izgradnje građani će moći dati sutra u 11 sati na Buni, te u 12 sati u Blagaju. I ove godine u gradu na Neretvi će se održati polumaraton. Ovo će biti njegovo peto izdanje. Iako je utrka tek za 2 mjeseca, prijave su već počele. Već petu godinu za redom organizira se Mostar Run Weekend, a središnji događaj je mostarski polumaraton koji će se održati 20. ožujka. Mostar Run Weekend je zamišljen kao manifestacija za cijelu obitelj, jer osim polumaratona održat će se još 2 utrke. Humanitarna utrka na 4 kilometra i utrka za djecu u dužini od 1 kilometra. Naš je plan da kroz organizaciju pokušamo napraviti obiteljsko druženje, da pokušamo obuhvatiti sve kronološke skupine, pa tako oni najspremniji i oni u najboljoj tjelesnoj kondiciji mogu trčati polumaraton, za koji zaista treba posebna priprema. Oni malo manje spremni mogu trčati utrku od 4 km, na taj način okusiti sve čare trčanja, dok je za djecu tu, dakle, ta dječja utrka
posebnost dječje utrke, da sva djeca pobjednici, da ne proglašavamo pobjednike, da sva djeca dobivaju medalje i to nam je iz prošlih godina jako dobar pokazatelj kako na jedan jednostavan način uvući djecu u sport, pa imamo da djeca 2-3 dana kroz Mostar nosaju medalje oko vrata i to je za djecu pozitivan efekt i zasigurno će ih to privući sportu i tjelesnoj aktivnosti. Unatoč složenoj epidemiološkoj situaciji na mostarski polumaraton nadamo se stižu trkači iz Njemačke, Poljske, Češke, kao i brojni trkači iz regije. Očekuje se da će na start u Mostaru doći njih oko 600. Svi oni koji su trčali sva četiri izdanja mostarskog polumaratona dobili su popust od 50% na kotizaciju za natjecanje. Te uplate su iste kao i prošle godine, nismo mijenjali cijenu kotizacije. Na neki način smo željeli nagraditi vjernost trkača, dakle svi koji su trčali četiri dosadašnja izdanja imaju 50% na kotizaciju. Također moramo reći da je dječja utrka besplatna za sudjelovanje, dakle nema kotizacija, samo su obavezne prijave na web stranici www.kines.ba. A na istoj stranici svi trkači mogu se prijaviti na peti mostarski polumaraton. To treba učiniti najkasnije do zadnjeg dana u veljači kada rok za prijavu ističe. Poseban dio manifestacije je humanitarna utrka na 4 km, koja ima za cilj privući što veći broj građana. A ove godine sa sloganom Hope ili Nada podržat će udrugu Novi pogled. Udruga koja okuplja žene oboljele od karcinoma, odnosno malignih bolesti, evo ga na neki način i kroz našu organizaciju želimo ukazati važnost tjelesne aktivnosti u prevenciji raznih oboljenja i s druge strane pomoći djelovanju radu udruge žena oboljelih od malignih bolesti. Mostarski polumaraton je sportsko-turističko-rekreativna manifestacija. Nakon svake utrke i cijelog vikenda, lijepa slika odlazi u svijet. Organizatori se nadaju da će tako biti i ove godine. Ruta utrke ostaje ista. Već je poznato da je staza mostarskog polumaratona staza mostova, da trkači trče preko 7 mostova. Evo i moram reći da prolaze ovim prelijepim šetalištem, idu dalje na dole niže na Španjolski trg, pa onda preko gradskih mostova sa prelaze panoramskim pogledom preko Lučkog mosta prema starom mostu. Evo, gledali smo na neki način da spojimo sve te i prirodne, neke i kulturne znamenitosti grada Mostara i da trkači kroz trčanje na neki način prođu ti najljepšim mjestima, odnosno dijelovima grada Mostara. Imamo velik broj fotografa koji sve to zabilježe i mislimo da onda te fotografije kroz dijeljenje društvenih mreža, kroz slanje trkača svojim prijateljima i tako dalje idu u svijet i pokazuju najljepšu sliku Mostara i evo Hercegovine kao jedne turističke destinacije. Prijave za mostarski polumaraton traju do 1. ožujka, a svi oni koji žele volontirati na ovom događaju, dobrodošli su. Gledali ste Dnevnik, hvala na izdvojenom vremenu. Ostanite uz naš program. Doviđenja.